Od prvih zabilježenih poplava u Zagrebu polovicom 15. stoljeća, grad su često preplavljivale bujice potoka Smedvednice i podivljale Save. Zagrepčanima je u najboljem sjećanju ostala katastrofalna poplava kada je nabujala Sava u noći s 25. na 26. listopada 1964. probila zemljane nasipe i poplavila trećinu Zagreba. Vodostaj je rastao već od jutra. Nije oglašena uzbuna, nisu zvonila zvona kao u starom Zagrebu. Kao da nikome nije bilo stalo spriječiti katastrofu. Kasno su objavljene vijesti na radiju i televiziji. Drama je počela u nedjelju 25. listopada u večernjim satima. Rijeka je nezadrživo rasla, da bi u noći s nedjelje na ponedjeljak dosegnula vrhunac i u jutarnjim satima poplavila više od 6000 hektara užega gradskog područja na kojem su stanovale 183.000 Zagrepčana. U 8 sati ujutro izmjeren je vodostaj od 514 cm. Voda je prodrla u trošne Trnjanske i Trešnjevačke kuće, vile u Cvjetnom naselju te u prizemlja i podrome teh sagrađenih nebodera. Poplavljene su i redakcije Vjesnika i Večernjeg lista koji su tih dramatičnih dana izlazili u zajedničkom izdanju. U danonoćnoj borbi za grad, Zagrepčani su podizali nasipe i spašavali ljude s krovova poplavljenih kuća. U Zagreb je pomoć stizala iz svih krajeva svijeta, a podivljala je rijeka na posljedku svladana. Šteta od poplave bila je golema. Poginulo je 17 osoba, 40.000 ljudi ostalo je bez krova nad glavom. Uništeno je 10.000 stanova, 3.297 gospodarskih zgrada i 120 poduzeća, 2 km autocesta i još mnogo drugih dobara. Izravna šteta od poplava u Republici Hrvatskoj iznosila je 8,19% nacionalnog dohotka. Tek tada se počelo razmišljati o trajnoj zaštiti. Mnogo toga promijenilo se od dana kada su vreće pijeska kraj studentskog centra bile posljednja zapreka bujici, a Savskom su cestom umjesto tramvaja plovili čamci. Sava je već desetljećima ukročena odvodnim kanalima i visokim nasipima, kojima se Zagrepčani u slobodno vrijeme koriste za šetnju i sportske aktivnosti.